Dragi gledatelji HNK Rijeka TV-a, dobrodošli u nove nogometne čakule, ovoga puta zaprašičko izdanje. S nama su Jasmin Čeliković i Matej Vuk, mladi nogometaši Rijeke koji su ove sezone na posudbi u Interu i Zaprašića. Jasmine, na početku, kako je u Zaprašiću, kako si se snašao, kako su dojmovi? Pa evo, prije svega bih se želio zahvaliti i trenerima, igračima, cijelom stručnom stožeru, ljudima u klubu koji su nas stvarno na jedan lijep način prihvatili, olakšali nam da se što brže uklopimo. A što se tiče tu grada, kluba, evo, nekako smo navikli prije na Rijeku i na more i sve, ali evo, privikavamo se još i mislim da će to s vremenom biti sve dobro. Mate, kada si odlazio, rekao si da je tvoj cilj skupiti iskustvo i što prije se vratiti u Rijeku. Kako si ti zadovoljan u Zaprašiću? Pa izuzetno sam zadovoljan, lijepo sve ide, dečki su nas stvarno lijepo prihvatili i da, to mi je cilj, odigrati tu sezonu što bolje mogu i vratiti se u Rijeku. Jasmine, debitirao si simbolično na Rujevici, u utakmici protiv Rijeke, kakav je bio osjećaj za igrati u dresu Intera na Rujevici? Pa iskreno mislio sam da će biti puno teže, mislio sam da, da me navijači ljudi neće prepoznati, ali kad sam izašao, vidio sam, čuo sam dovike Čelikoviću, vrati se, skidaj dres, oblači ovaj. I tako ono, odmah mi je bilo lakše. Što sam god dobro napravio, svi su onako govorili bravo, ono, dali su mu podršku, mislio sam da to neće biti, ali evo, i hvala i njima na tome, i tako. Kako ti se činila Rijeka u toj utakmici? Pa iskreno malo drugačije nego što sam trenirao s njima. Na trenzima ide to sve agresivno i to, ali na utakmicama su svi lagani i tako. To je to. Mate, ti si zaigrao već u prvom kolu protiv Lokomotive, ali si također bio na Rujevici u sastavu i dobio si priliku. Kako je tebi bio osjećaj vratiti se u Rijeku? Pa bio mi je predivno zaigrati. Skoro je bila puna Rujevica, baš nikad nisam igrao pred tako puno gledatelja i uživao sam na terenu i prelijepo mi je bilo. Matej, ti si skupio već nekoliko utakmica sada u prvoj HNL. Kako ti se čini u odnosu na taj juniorski staž i sve što si prošao u Rijeci? Koja je razlika u kvaliteti i kako je bila prilagodba i koliko ti treba možda da dođeš na nekakvu razinu gdje bi ti htio biti? Pa je sigurno da se vidi ta razlika neka između juniorskog i seniorskog nogometa, ali ja sam se već privikao i mogu. Jednostavno, bio mi je možda malo u početku, ali evo već prvu utakmicu, u Rijeci kad sam počeo pripreme i to već onako se vidjelo to, onako agresija, trka, sve, ali kad je počeo HNL, prva utakmica protiv Lokomotive, osjećao sam se super i jednostavno kao da sam već to igrao, onako nije mi bilo nešto nepoznato, dobro sam igrao i zadovoljan sam bio. Kako je tvoja prilagodba na prvoligački nogomet i koliko ti još treba vremena da i ti dođeš na nekakvu razinu gdje sebe vidiš? Pa mislim da se onako, ajmo reći, teško proviknu na to i doći s juniora u seniore i odmah igrati, ali mislim kad bi imao taj neki kontinuitet utakmica, mislim da bi to bilo bolje, a sad ovako malo igram pa ne igram, pa se opet teško priviknuti kad igraš dvije utakmice, ući opet utakmicu i tako, ali evo dajemo sve od sebe i kad nekad i znam kada su neki igre, evo sad kao na primjer sad protiv Slaven Belupa, dva stopera su izlijedila, trebamo igrati ja i Dalić i opet sebi stavimo glavu da onako već od ponedjeljka razmišljam o tome da se što bolje pripremim, da što bolje uđem u tu utakmicu, da što bolje odigram, da si napravim ja svoje mjesto i da služim za sljedeću utakmicu i tako. Ali sve u svemu u redu. Ambicije, evo, sezona, sad si u Interu, kako se vidiš kroz par godina, kako su neke nogometne ciljine? Pa mislim, trebam se što brže tu priviknuti i iskoristiti svaku moguću priliku i dati uvijek 100% od sebe i skupiti što više utakmica, što više nastupa, što više svega i pa ne znam, to mi je glavni cilj, mi se vratiti dole u Rijeku i napraviti nešto i probati se izboriti za sastav i da ja nekim dijelom pomognem Rijeci u osvajanju nečeg, tako da a za dalje ćemo vidjeti, maštam o svemu, ali ne mogu još do kuće šta točno.
I za kraj, kad možemo očekivati prvi gol u dresu Intera i kada možemo vidjeti u Rijeci opet? Pa, ne znam, volio bi ići protiv Slavne, evo sad zabit. A u dresu Rijeke, a nadam se. Što prije. Što prije, da, to mi je želja sad, kad, ne znam, vidjet ćemo.